Dobar dan svima, evo hvala vam što ste došli na zadnji dan naše kampanje. Iskoristio bih priliku još jednom na kraju zahvaliti najprije svim našim volonterima, svim simpatizerima koji su nam i cijelom ovom timu koji su odradili kvalitetnu ovu kampanju. I pozvao bih birače da za dva dana preko sutra u nedjelju izađu na izbore, da ne ostanu doma, da ne nasjedaju na priče da smo svi isti, da se ništa ne može promijeniti, jer to nije točno. Splitski most je pokazao u proteklih godinu dana da nismo svi isti, da se itekako može biti dio projektne suradnje, projektne većine, a da se pri tome za sebe ne uzme ništa. Dakle, nismo uzimali ništa, nismo tražili ništa, nikakve funkcije se ne kure, nikoga nismo uhljebljivali, a radili smo konkretno za dobrobit svih građana. Ne dijelimo ljude grada Splita, ni po svjetonazoru, ni po nacionalnosti, ni po nikakvim drugim opredjeljenjima, za nas su svi isti. Idemo dakle na izbore s optimizmom, idemo nastaviti rješavati bitne probleme ovoga grada, infrastrukturne, komunalne, strateške, sve druge što muče sve nas koji ovdje živimo. Tim koji ide je pojačan, vidjeli ste nedavno da smo dobili kvalitetne nove ljude, stručne u raznim područjima jer su nas prepoznali. Evo, dragi birači, izađite, dajte nam svoj glas jer nije svejedno tko će voditi najljepši grad na svijetu.